Karitativno djelovanje redovničkih zajednica bila je tema konferencije za novinare povodom Dana posvećenog života, kojeg je ustanovio Sveti Papa Ivan Pavao II. 1997. godine, a obilježava se svake godine na blagdan prikazanja Gospodinova u hramu. Nakon uvodnih pozdrava sestre Ane Marije Antolović i fra Slavka Sliškovića, sestra Katarina Maglica u svom izlaganju naglasila je kako su upravo posvećene osobe pozvane izbližega slijediti Krista te biti poslanici njegove ljubavi, dobrote i milosrđa. Uzalud nam pravila, uzalud dokumenti, znanstveni traktati, ako oni koji dotiču naš život ne mogu prstom u nas pokazati i zadivljeno uskliknuti. Gle kako se ljube, ili još bolje, vidi kako nas ljube. Pružanje nasušnog komada kruha i čaše vode nije dovoljno. Ljudi trebaju osjetiti da o njima iskreno brinemo, da nas zanimaju kao osobe. Zato treba žrtvovati vrijeme i biti kreativan u iskazivanju ljubavi. Nemoguće je nabrojiti cjelokupno karitativno djelovanje redovničkih zajednica u Hrvatskoj. U svom radu posjećuju i financijski pomažu bolesne u bolnicama, štićenike u domovima za starije i domovima za osobe s posebnim potrebama, napuštene osobe, zatvorenike u zatvorima. Otvaraju svoje prostorije za stanovanje rodbine i pratitelja bolesnih osoba, traže smještaj starcima i vode ih liječniku. Traže posao onima koji su se našli u novoj sredini, pomažu pri nabavi skupih lijekova i ortopedskih pomagala, studentima pružaju miran kutak za učenje. Dijele hranu potrebnim pojedincima i obiteljima, bilo da je riječ o obrocima i svakodnevnom davanju sendviča ili paketa s namirnicama da ih sami pripreme. Mnogi djeci plaćaju tople obroke u školi, financijski pomažu ekonomski slabije obitelji i obitelji s brojnom djecom. Nekima plaćaju račune za mjesečne režije koje sami ne mogu platiti. Nabavljaju knjige i školsku opremu đacima, stipendije studentima, nabavljaju ogrjev za obitelji u potrebi. Prigodno pripremaju hranu za pučke kuhinje, novčano i u vidu namirnica pomažu socijalne samoposluge. Redovito po nekoliko puta šalju pomoć misionarima, novčano brinu za Marijine obroke. Nažalost, potreba je uvijek više nego mogućnosti. Siromaštvo u svijetu može se ublažiti, ali se ne može iskorijeniti. Karitativna djelatnost i zauzetost redovničkih zajednica ne smije postati samo jedan socijalni servis. Crkva i redovništvo u njoj ne smiju svoditi na isključivo socijalne strukture, čiji je glavni motiv djelovanja humanost. Neko dijeli taj karitativni rad, kaže, na materijalnom polju, na duhovnom polju, na socijalnoj razini, na kulturnom polju. Istina, sva ta polja se dodiruju, zapravo jedna iz drugih izlaze. Ne može se to dijeliti jedno od drugoga i na to sve treba gledati. Zato se ne smije zaustaviti samo na onome darivanju materijalnoga. Još je puno toga dobroga što se čini iz dana u dan, ali ostaje neprimjećeno. Dijelom je zbog svjesnog djelovanja u skrovitosti, a dijelom manjku sustavnog djelovanja koje bi podrazumijevalo evidenciju. Na kraju izlaganja prisutni redovnici i redovnice imali su priliku za raspravu i druženje.